Da li imate otečene noge, da imate problema sa cirkulacijom, pa imate problema sa kontinuirano hladnim nogama, možda sa varikoznim venama, puno sličnih problema imaju specijalno žene nakon 50. godine života, ali i muškarci. U današnjoj emisiji ću vam dati jednu vježbu za koju se smatra da je se naziva drugo srce vašega tijela. Super jednostavna vježba, kako se radi, može značajno pomoći cirkulaciji osoba nakon 50. godine života. Znači ću pokazati zapravo super jednostavnu vježbu i ne trebate niti teretanu, ne trebate skupu opremu. Ovu vježbu možete izvoditi pokraj stolice u kuhinji ili dok čekate da se skuha jutarnja kava. Vježba se naziva podizanje na prste u stalnom stojećem položaju. Ići ćemo korak po korak razmišljati kako ćete tu vježbu raditi, da značajno na dnevnoj bazi podržavate zdravu vašu cirkulaciju. Moje ime je Mario, ja sam evropski medicinski stručnjak i zadnjih 26 godina radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. I moja osobna specijalnost je upravo biti nutricionizam i prirodni lijekovi sa super modernom medicinom koju radimo u praksi. Ja svakodnevno radim s pacijentima koji imaju problema sa cirkulacijom, a ovo je jedna super jednostavna stvar koju veliki broj vas nikada ne radi, a može vam značajno pomoći. Zašto cirkulacija često slabi nakon 50. godine života? Jer srce pumpa krv bogatu kisikom kroz arterije prema nogama. I nakon što krv tkivima preda kisik i hranjive tvari, mora se venama vratiti prema srcu i taj je povratak mnogo teži jer krv mora putovati prema gore. Što znači suprotno od gravitacije, vene u nogama sadrže male jednosmjerne zaliske koji sprečavaju vraćanje krvi prema dolje. Međutim, ti zalisci ne mogu sami obavljati cijeli posao. I u velikoj mjeri ovise o mišićima potkoljenice. Svaki puta kad se mišići lista noge stegnu, oni pritišću duboke vene i potiskuju krv prema srcu. I kada se mišići opuste, vene se ponovo pune krvlju i taj se mehanizam naziva mišićna pumpa lista. Kada mnogo sati sjedite, mišićna pumpa postaje neaktivna i krv se može zadržavati u donjim dijelovima nogu, što pridonosi osjećaju težine, ukočenosti i oticanju. I sa godinama mišići lista noge također mogu oslabjeti. Ljudi manje hodaju, pokretljivost gležnjeva postaje ograničena, a venski zalisci možda više ne funkcioniraju jednako kao nekada. Zato mala vježba koja opetovano steže mišiće lista može biti izuzetno korisna. No što moram reći vrlo važnu stvar, naravno svima koji imate teška opterećenja bubrega, jetre, imate bolesna srca, pa imate tešku vensku recimo insuficijenciju, puno tih problema, naravno da trebate stručnu medicinsku pomoć kao što je u našem Mario Lab centru, da se onda vama napravi situacija vezano sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima kako ćete to riješiti. I naravno ne možete očekivati da radite jednu vježbu pa da izlijećete bolesti koje imate 5 do 10 godina. I usput pijete abnormalne količine kemijskih lijekova što još ekstra utječu negativno na vaše zdravlje. U redu, ali će ovo biti jedan manji korak gdje će vama itekako pomoći. Možemo reći, vježba broj 1 je podizanje na prste. Ona ide ovako, stanite iza stabilne stolice ili pokraj kuhinjskog pulta. Stopala postavite približno u širini kukova, a prste usmjerite prema naprijed. Ruke lagano oslonite na naslon stolice ili pult. I nemojte se rukama povlačiti prema gore, ruke samo služe za održavanje ravnoteže. Pritisnite koš ili prsni koš, držite uspravno, gledajte ravno ispred sebe i lagano zategnite trbušne mišiće. Sada polako podignite obje pete od poda, pognite se na prednji dio stopala što više možete, ali bez boli. Na vrhu pokreta nježno stisnite mišiće lista i zadržite položaj 1 do 2 sekunde. Zatim polako spuštajte pete sve dok ponovo ne dodirnete pod. To je jedno ponavljanje. Nemojte poskakivati niti nemojte žuriti. Upravo kontrolirano podizanje i spuštanje peta tjera mišiće da učinkovito rade. Treba biste osjetiti zatežanje mišića sa stražnje strane potkoljenice. Ne biste trebali osjećati oštru bol u stopalima, gnežnjevima, koljenima, prsima i stopalima. Jeste me shvatili, moji dragi? Poanta ove cijele priče je da mi ćemo shvatiti da vaša loša cirkulacija u nogama je vezana za jako lošu funkciju mišića i krvnih žila. I to je jedna od najjednostavnijih stvari što morate shvatiti. A ova super jednostavna vježba upravo potiče i bolju cirkulaciju i potiče upravo one oštećene, loše, možda atrofirane mišiće u vašim nogama, koji su jedan od onih razloga zašto imate lošu cirkulaciju. Koliko ponavljanja trebate napraviti? Ako tek počinjete, napravite jednu seriju od 10 ponavljanja. Nakon toga odmorite približno 30 do 60 sekundi.
Ako se osjećate stabilno i ugodno, napravite i drugu seriju. Tijekom sljedećih nekoliko tjedana postupno pokušajte doći do 2 ili 3 serije od 15 do 20 ponavljanja. Vježbu možete izvoditi jednom ili 2 puta dnevno. Još jedan vrlo koristan način jest napraviti 10 podizanja na prste svaki puta kada ste sjedili približno 1 sat. To je osobito korisno ako dugo sjedite za radnim stolom, gledate televiziju ili putujete. I kada bi to mogli, moji dragi gledatelji, shvatiti, vaše zdravlje, vaših zapravo nogu će biti puno bolje. I to su super jednostavni načini kako ja pomažem u ordinaciji mojim pacijentima. Slušajte me, ako ste 1 sat samo sjedili, ležali, gledali televiziju i monitor, uzmite sat vremena i počnete raditi nakon sat vremena počnete raditi ovu vježbu. I mogu vam ovo značajno još pomoći sa vašom cirkulacijom i zdravljem vaših nogu. Možemo reći da je redovitost puno važnija od golemog broja ponavljanja odjednom. 10 kontroliranih ponavljanja nekoliko puta tijekom dana može biti korisnije od 100 brzih ponavljanja. Jeste shvatili? Poanta je cijele priče da vi napravite jedan normalnu vježbu, jedan normalan pokret, nego da napravite, 50 brzih pokreta, od toga nema ništa. Skoncentrirajte se na svako ponavljanje i to vam može i biti od iznimne koristi. Zašto ova jednostavna vježba može pomoći? Prije svega, podizanje na prste ima nekoliko važnih koristi. Prvo, opetovano aktivira mišićnu pumpu liste. I svaka kontrakcija pritišće vene u donjem dijelu noge i pomaže potisnuti vensku krv prema gore. Druga vježba poboljšava pokretljivost gležnja. Kada se podignete na prste, gležanj izvodi pokret koji se naziva plantarna fleksija. I očuvanje pokretljivosti gležnja važno je za hodanje, ravnotežu ili prirodno djelovanje mišićne pumpe potkoljenice. Treće, podizanje na prste jača mišiće koji često slabe zbog neaktivnog starenja i snažni listovi mogu vam olakšati hodanje, penjanje stepenicama i održavanje ravnoteže i ustajanje sa stolice. Četvrto, izvođenje pokreta u stojećem položaju na kontroliran način izaziva i balansira sustav za ravnotežu. Međutim, ako ste nesigurni, uvijek se držite za stabilnu podlogu, cilj je ojačati odlog, naravno noge, a ne izazvati pad. I ovo je super jednostavna vježba za veliku većinu vas. Međutim, vi ukoliko niste u stanju stati uz, rekli smo, stolicu ili možda uz neki dio vašeg namještaja, ja vam imam još jednu jednostavniju verziju kada to možete napraviti čak i sjedeći. Sljedeća verzija je za osobe sa slabom ravnotežom. Ako vam je stanje teško, započnite sa sljedećim podizanjem na prste. Sjedite prema prednjem dijelu čvrste stolice, oba stopala postavite ravno na pod, a koljena neka budu savijena pod kutom od približno 90 stupnjeva. Prste držite na podu i polako podignite obe pete. Stisnite mišiće lista 1 do 2 sekunde, a zatim polako spustite pete. Napravite 15 do 20 ponavljanja. Sljedeća verzija je manje zahtjevna, ali dalje stvara ponavljanje pokrete u gležnjevima i kontrakciju mišića. Kada postanete sigurniji i snažniji, možete preći na stojeću verziju, držeći se za stolicu. Dakle, imate sjedeću, imate stojeću verziju. Vi ako ovo ponavljate redovito, imat ćete rapidniju, bolju cirkulaciju sljedećih tjedana i mjeseci unaprijed. Super jednostavan način, samo morate voditi računa o tome. Evo još par informacija koje su bitne. Najveće pogreške prilikom izvođenja. Prva pogreška je prebrzo izvođenje pokreta. Kada brzo poskakujete gore-dole, velik dio posla obavlja zamah, a ne mišići. Spor pokret zadržava napetost u mišiću i daje vam bolju kontrolu. Druga pogreška je dopuštanje gležnjevima da se okreću prema van. Težinu ravnomjerno rasporedite preko područja ispod palca, područja ispod malog prsta i sredine prednjeg dijela stopala. Treća pogreška je naginjanje prema naprijed i povlačenje tijela rukama. Ostanite uspravni i koristite stolicu samo za ravnotežu. Četvrta pogreška je ignoriranje boli, jer blagi umor mišića je očekivan. Međutim, oštar bol, iznenadni grč, vrtoglavica, bol u prsima ili neobična zadihanost nisu normalni znakovi koje trebate ignorirati. I peta pogreška je očekivanje da će ova vježba otvoriti začepljenu arteriju, jer podizanje na prste može aktivirati mišiće i pomoći venskoj krvi, ali ne može otopiliti ateroskleroski plak niti otvoriti teško suženu krvnu žilu. I zato kad imate problema sa teškom venskom cirkulacijom, imate problema sa bubrezima, sa jetrom,
sa drugim sličnim problemima, naravno zovete moju praksu, onda mi potrudimo vama liječiti vaše probleme. Međutim, ovo je super jednostavna vježba koja može jednostavno potaknuti zdravlje vaše cirkulacije, pomoć kod vaših hladnih nogu, generalno savršena stvar, specijalno za vas, moji dragi gledatelji, preko 50. godine života. Isto tako za vas sam pripremio jedan specijalan moj video u kojima govorim o specijalnom prirodnom lijeku koji ima izvanredan utjecaj na zdravlje vaše specijalno venske cirkulacije i generalno venske insuficijencije. Kod ovih problema pogledajte ovaj video zapis pored mene, mislim da će vas oduševiti. Samo poslije mene pogledajte ovaj video, kada ste pogledali ovaj, pogledajte sljedeći. I još jedna bitna informacija za kraj. Svi vi koji se niste pretplatili na moj kanal, ja ću vam toplo preporučiti da se dole ispod video zapisa pretplatite, jer je pretplata potpunosti besplatna, a ovakve i slične informacije ćete dobiti svaki dan od mene osobno.